بسم الله الرحمن الرحيم. Sa dvije priče ćemo, ako Bog da, inšala, završiti, nećemo dugo. Prva priča, sve što čovjek uradi prema svojim roditeljima, vratit će mu se. Kema tu dinu, tu dan, kako kaže Allahov poslanik. Kako učinite, to vam se i vraća. Ili kod nas je poznato, kako posijete, to ćete i požnjeti. Navodi se da je čovjek koji je bio neposlušan svojim roditeljima, koji je imao problema sa svojim roditeljima, većinom sabor popusti kad Allah iskuša čovjeka, pa roditelji počnu, malo što kažu kod nas, da gube svijest, da matufe pomalo. Tad čovjek ne može da izdrži. Pa se navodi da je čovjek uzeo, odlučio sa svojim sinom da odnese ili odvede svoga oca i da ga ostavi u pustinju. Ne bi li ga pojele zveri, da se na takav način kurteliša svog oca. Kad je spustio svog oca, tamo otac je primetio šta mu sin smera ili šta sin hoće. Pa kaže, sine, nemoj me ovdje ostavljati. Pomeri me tamo ko donesti je ne druge, tamo sam ja moga oca ostavio. Tamo sam ja moga oca ostavio, odnosno ide taj red. Pa se tek onda ovaj stari setio i rekao, da nisam ostavio mog oca tamo, ne bi ni mene moj sin ostavio. Nego sam ja njega ostavio, pa mi je Allah dao, isto mi se vratila. Također, navodi se priča da je čovjek imao majku koja je pravila probleme po njegovom pravila mu probleme. A stari Arapi su selili se, putovali s mjesta na mjesto po pustinjama. Ako negdje vidje da je ozelenelo, oni to mjesto napuste gdje njihovo ne velja mjesto, popasta ovce, krave i tako dalje, idu na drugo mjesto. Pa je čovjek riješio da ostavi svoju majku na to isto mjesto tu, a da se oni presele. Jer kaže, inače što ti Arapi napuste ta plemena koja se sele, što napuste to mjesto, odmah dođu zveri da vide šta je ostalo, osjećaju da tu nekad bila hrana, ono što bude za njih ostalo, zveri pojedu. Pa on planirao pojašće i njegovu majku brzo. Međutim, žene govorila, nemoj da ostavljaš majku. Koliko god je u pitanju, trpi, pretrpi majke ti i tako dalje. Međutim, on je odlučio, kaže, odluka je to, nije to, ostavljamo je. Krenulo je cijelo pleme, krenuo je narod da napušta to mjesto, on je ostavio majku. Međutim, žena je postupila mnogo čudno. Malo je žena ovako koje postupaju, ali eto, žena odluči da ostavi njihovo dijete koje je imalo 3-4 godine, malo, da ostavi sa njegovom majkom zajedno. Sina, 3-4 godine, ona ga ostavi zajedno sa majkom. A ovaj čovjek, kažu, mnogo voleo tog sina malog, uvijek dijete kad je malo, zanimljivo je. Mnogo je voleo da se igra s njim, kad bi god negdje sjeli da se odmore, on bi govorio ženi, dovedi dijete da vidimo kako je, da se malo poigramo, jer sam voli da se igra s djecom dok su mala, kad porastu, postaje drugačije. I kad su otišli oni, prošlo nekoliko kilometara, sjeli da se odmore, kaže ovaj čovjek, gdje nam je sinčić, dovedi ga. Kaže žena, ostao je sa majkom. Ostavila sam ga sa majkom. Pa kaže čovjek, kako si smjela da ga ostaviš, boj se Allah, kako rosiš dijete, pojašće ga nešto, što si stavila dijete? Kaže, primijetila sam u njegovim očima, brate pažnju, primijetila sam u njegovim očima da će i on tebe ostaviti, ko ti što stavio tvoju majku. Pa bolje sad odmah nego nešto pojede, nego da ostavi kad ti bude najpotrebnije. Pa se čovjek setio šta je uradio, odnosno tu mu je došla pamet, pa se vratio da uzme dijete i majku. Kad je stigao tamo, već su hijene bile oko njih, pa majka stara gađa hijene i govori u glas, nemojte da se primičete ovom djetetu, ovo je dijete moga sina, ona to izgovara sa ponosom, moga sina, a ne zna da je sin ostavio sa nijetom da je pojedu divlje zveri ili da je pojedu znači te životinje koje su tu bile. Tad je ovaj čovjek shvatio šta znači majke i šta znači roditelj. Koliko god ti roditelj, što kažu u datim trenucima, činiti se, pričinjavati problem, čovjek mora da presabori i čovjek mora da nađe najljepši način da se obhodi prema roditelju, da to njegova djeca vide. Jer ako njegova djeca vide da si dobar, ili tvoja djeca ako vide da si dobar prema tvojim roditeljima, i ona će biti dobra prema tebi. A ako ne, nego djeca nauče kako se babo podio prema njegovim roditeljima i ona će prema tebi isto tako. Zato je rekao smo, kao što posiješ, tako ćeš i požnjet, kao što
učiniš, tako ti se i vraća. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe. Amin ya rabbel alamin.